Bogata prirodna, kulturna i sakralna baština ljepota je koja krasi Imotsku krajinu. Crkve, muzej crkvene ostavštine, razvoj vjerskog turizma, sve to čini bogatu cjelinu ovog kraja. Imotska krajina ima veliku sakralnu baštinu. Kad pođemo od našega samostana, pa pojedini župa, jer Imotska krajina ima, odnosno dekanat, ima 22 župe. Dakle, i sigurno da je to velika sakralna baština, jer nema župe gdje je samo jedna crkva. Nego svaka župa ima više crkava. Kad pođete, kažem, Imotskom krajinom, ima ih župa po 5-6 crkava. Dakle, jedno veliko kulturno i vjersko bogatstvo, odnosno sakralno bogatstvo ovoga dijela lijepe naše domovine. Franjevci su došli u Imotsku krajinu negdje krajem 14. stoljeća, ali su mijenjali svoje mjesto boravišta. Znamo pouzdano, jedno su vrijeme stanovali na Kamenom mostu, gdje se nalazi crkva Svetoga Luke, isto tako na izvoru rijeke Vrlike, na Opačcu, a 1601. tih godina Franjevci nastanjuju se na otočiću, kojega narod zove Manastir u Prološkom blatu. I tu su živjeli sve do 1715. godine, kad su morali napustiti taj otočić, to sveto mjesto za njih. Odatle idu prema Omišu, gdje će osnovati svoj samostan, a jedan broj ih ide prema Makarskoj. I kad je Imotska krajina 1717. godine oslobođena od turske vlasti, najprije se uspostavlja, odnosno vraća župnik, koji je prvi župnik nakon oslobođenja Imotske krajine od Turaka bio fra Stjepan Vrlić. Ujedno je bio on posljednji gvardijan na otočiću u Prološkom blatu. A 1738. godine ponovno se obnavlja taj stari imotski samostan, ali ne više na otočiću u Prološkom blatu, nego ovdje u Imotskome. Crkva Svetog Franje i samostan nalazi se u samoj staroj jezgri grada Imotskog. Ljepota vrta krasi cijelo zdanje, a u sklopu crkve je i bogata muzejska zbirka s predmetima iz kamenog, brončanog i rimskog doba, te vrijedni crkveni predmeti i knjige. Ono što je posebno zanimljivo je Camino Imota, put Svetog Jakova, hodočašće koje započinje upravo u crkvi Svetog Franje u Imotskom. Imotski je kraj koji je naravno duboko ukorijenjen u vjeri, u tradiciji, samim tim svaki vjerski, ajde možda je ružno reći proizvod, ali recimo hodočasnička staza kao što je i Camino, je nešto što zaista padne na plodno tlo. Mi imamo tu sreću da smo prvu inicijativu predstavljanja imali na Imotskom dekanatu, gdje su bili svi svećenici koji su nam dali punu potporu, jer zaista želja nam je bila od prvog dana raditi hodočasničku stazu zajedno sa svećenicima, da tu se zaista osjeti vjera, da zaista se osjeti ta duhovnost i potom da se ta staza razlikuje od pješačkih, trekking, ne znam nija kakvih planinarskih ili nekih drugih staza, i mislim da smo, ili bar se nadam da smo u tome uspjeli. Ja mislim da je ta ideja jako dobra, a pokretač je, kako znate, dakle, naša turistička zajednica, koja je na čelu Luka Kolovrat, jer ipak Imotska krajina ima veliku sakralnu baštinu. Naša Camino staza svake godine privlači sve više hodočasnika. Svake godine radimo Camino Imota vikend, gdje se okupi 50 do 100 hodočasnika koji 3 dana prođu stazu. Zajedno sa nekim molitvenim nakanama, tu se moli i razmatra se, obično nekad u pratnji svećenika, nekad bez, ali kažem, na toj našoj stazi ta duhovna komponenta nam je iznimno važna. Hodočasnici. Jer ja sam ih posebno pozdravio kad su oni započeli svoje hodočasničko putovanje Imotskom krajinom, bili su na svetoj misi ovdje u Imotskome, ne samo prvi dan, vidio sam sva 3 dana. Stvarno su ljudi to shvatili kao hodočašće i s nekima sam imao priliku popričati gdje su zaista oduševljeni da su stvarno išli kao hodočasnici koji su svojim hodom i svojom molitvom častili svoga Boga Spasitelja Isusa Krista i Blaženu Djevicu Mariju
i svece, jer toliko su posjetili tih sakralnih mjesta ovdje u Imotske krajine. Jedna velika promocija za nas ovdje u Imotskome. Pogotovo nam je zadovoljstvo veće što smo se priključili toj velikoj Camino obitelji. Dakle, Camino je najpoznatija svjetska hodočasnička staza, hodočasnički brend koji posjete milijuni turista i posjetitelja, ne samo od Francuske ili Portugala do Santiaga u Španjolskoj. Međutim, svaka zemlja ima svoje Camino rute. Nama je zaista zadovoljstvo da naša bratovština Svetog Jakova zadnjih 3-4 godine zaista radi intenzivno na nekakvoj revitalizaciji starih hodočasničkih staza koji su u Hrvatskoj postojale i prije stotinama godina. Ono najveće, ajmo reći tako, gospeno svetište od Imotskoj krajini svakako je na izvoru rijeke Vrljike, to je dolje zelena katedrala, to pripada župi Proložac. I tu se okuplja najveći broj vjernika, štovatelja Blažene Djevice Marije, ali kažem evo i druge župe. Nema župe gdje se ne slavi koji blagdan Blažene Djevice Marije. Zaista jedno veliko bogatstvo i ljudi se zadive kada dođu vidjeti to veliko bogatstvo sakralno naše Imotske krajine. Imamo prekrasni stari crkava koje su od kamena našega ovoga žica, što mi kažemo, od tvrdoga kamena. One su prekrasne, pa neke se ne postide da su katedrale, počeš, ne znam, crkve u Lovreću, pa naše ovdje Imotske crkve zaista bi mogle biti katedrale. Imotski kraj krasi čudesna priroda, planine, jezera, rijeka. Ideja o Camino Imota upotpunila je cijelu tu priču kroz još jedan važan dio, a to je vjerski turizam. Spoj vjere, sakralne baštine i istovremeno uživanje u čudesnoj prirodi. Zaista je poseban doživljaj.